Što je okusna hiperhidroza? Pojedinci koji pate od gustatorne hiperhidroze doživljavaju obilno znojenje s vlasišta, lica i vrata. Simptomi gustatorne hiperhidroze se pojavljuju kada se stimuliraju salivarne ili mirisne žlijezde. Neugodno znojenje lica može se pojaviti sekundarno zbog dijabetesa, hormonske neravnoteže, lijekova ili operacije oštećenja živaca. Stanje se obično javlja kada dođe do nerazumijevanja između živaca koji imerviraju žlijezde znojnice. Liječenje hiperidroze ovisi o uzroku. Kada počne znojno znojenje, pogođena osoba može doslovno kapati znojem. Oštećenje aurikulotemporalnog živca, koji prolazi kroz parotidnu žlijezdu u vratu, tipično proizvodi gustatornu hiperidrozu. Parasimpatički ili simpatički živci inerviraju žlijezde znoja koje obično reagiraju na jelo ili piće, ali također mogu reagirati na stresnu borbu ili situaciju u letu. Stanje može biti nasljedno, ali obično ima fiziološki uzrok. Osobe s naprednim dijabetesom i kojima je dijagnosticirana neuropatija mogu doživjeti poremećaj. Stanje je također uobičajeno među ženama koje doživljavaju fluktuacije hormona povezane s menopauzom. U tim okolnostima, odgovor hiperidroze može ili ne mora biti povezan s hranom. Pacijenti koji su zadobili oštećenje živaca nakon operacije lica ili torakalne kirurgije također mogu razviti gustatornu hiperidrozu. Traumatske ozljede mogu potaknuti živce da se nepravilno regeneriraju oštećenje živaca zbog operacije ili traume obično uzrokuje simptome samo na strani glave gdje je došlo do oštećenja. Kisela i začinjena hrana najčešće izjaziva pretjerano znojenje. Alkohol, čokolada i napici s kofeinom također se nalaze na popisu prehrambenih proizvoda koji doprinose. Neki pacijenti doživljavaju gustatornu hiperidrozu jednostavno zbog arome određene hrane. Neuobičajeno tople klime ili namirnice koje imaju visoku temperaturu također mogu izazvati reakciju. Kada lijekovi, kao što su triciklički antidepresivi ili selektivni inhibitori ponovne pohrane serotonina, SSRI, doprinose tom stanju, promjena u liječenju može riješiti problem. Hormonska nadomjesna terapija može eliminirati gustatornu hiperidrozu u žena koje su u menopauzi. Neki pacijenti mogu pokušati primijeniti antikolinergične lijekove ili aluminijev klorid kako bi se smanjile reakcije. Rijetke nuspojave povezane s aktualnim antikolinergičkim lijekovima uključuju suhe sluznice, upalu grla ili blagu glavobolju. Aluminijev klorid može izazvati iritaciju kože. Oralni antikolinergični lijekovi tipično inhibiraju simpatički odgovori mogu obuzdati simptome, ali općenito imaju više negativnih učinaka. Liječnici mogu također predložiti injekcije botulinum toksina. Botoks medicinskog stupnja inhibira kemijske signale koji putuju od jednog živca do drugog, smanjujući tako simptome povezane s gustatornom hiperidrozom. Posljednje sredstvo za liječenje uključuje endoskopsku torakalnu simpatektomiju ETS koja uključuje odvajanje grana simpatičkog živca